takozvanog magazina Sigma, danas Zeničane pitamo znaju li imena dva Nobelovca sa područja Bosne i Hercegovine. Pa pogledajte. Znaš imena dva Nobelovca sa prostora Bosne i Hercegovine? Ne. Nijednog? Nijednog. Dobro. Hvala. Znate imena dva Nobelovca sa područja Bosne i Hercegovine? Da. Nijednog. Ivanić. Da, još jedan. Dobro, nema veze. Imena dva Nobelovca sa područja Bosne i Hercegovine. Znam danas je Panić. Da li znate imena dva Nobelovca sa područja Bosne i Hercegovine? Kako neću znati, joj. Da li znate imena dva Nobelovca sa područja Bosne i Hercegovine? Ivo Andrić i Meša Selimović. Znate li imena dva Nobelovca sa područja Bosne i Hercegovine? Iva Andrić, književnost i Vladimir, hemija. Jeste, hvala vam. Imena dva Nobelovca sa prostora Bosne i Hercegovine. Dva Nobelovca? Da. Ivo Andrić I još jedan. i Predelj iz Sarajeva, kako se zove? Prelog. Jeste. Hvala. Da li znate imena dva Nobelovca sa područja Bosne i Hercegovine? Da znam, to su Vladimir Prelog i Ivo Andrić. Hemija i književnost, hvala. Znate imena dva Nobelovca sa područja Bosne i Hercegovine? Ivo Andrić i... Ne znam stvarno, ne mogu se sjetiti. Dobro, hvala vam. Da li znate imena dva Nobelovca sa područja Bosne i Hercegovine? Ivo Andrić, to znam, ali i ne znam. Još jedan hemičar. Vladimir. Sam ih u hemiji smo. Vladimir. Dobro, hvala vam. Vladimir Prelog. Prijatno.